novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav u emisiji Novi valovi dobrote koju utorkom posvećujemo djeci i mladima. Emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas na Svjetski dan učitelja razgovarat ćemo o plemenitom zvanju, učiteljskom pozivu. Svim učiteljicama i učiteljima evo na početku čestitam od srca njihov dan, a pozdravljam naše gošće, učiteljicu savjetnicu Sandru Vuk, jednu od 500 najboljih učiteljica u Hrvatskoj i učenicu Magdalenu Gabriša. Dobar dan i dobro nam došle. Dobar dan. Dobar dan. Danas ste se i vi našli na popisu 500 najboljih učitelja u Hrvatskoj i to ne po prvi, već po treći puta. Od srca vam čestitam. Hvala. I molim vas da našim slušateljima otkrijete kako se postaje jednim od 500 najboljih učitelja u Hrvatskoj. Velikom angažiranosti, radom, ljubavlju prema svom zanimanju, poslu, nekom poštivanju svih tih malih bića koje učimo i na neki način vodimo prema životu i posvećenosti svom radu. Dakle, smatram da svako od nas treba raditi svoj posao s ljubavlju. Magdalena, donedavna je učiteljica Sandra Vuk bila tvojom učiteljicom. Po čemu je to bila posebna i najbolja? Što ste najviše voljeli raditi s njom? Iskreno, meni je učiteljica Sandra puno me toga naučila i stvarno da nije bilo nje, ja ne znam da li bi ja uopće znala to što sve to što znam i... Po tome ti je bila posebna jer te puno toga naučila. Da. Evo, prije nego nastavimo razgovor, poslušat ćemo što su učenici 4. razreda osnovne škole Središće rekli o tome što radi učitelj. Učitelj uči učenike. Učitelj nije biti jednostavno zato što uči djeca, a neka djeca mogu biti neposlušna. Najređe bi podučavala djecu glazbeni. Meni je učiteljica najbolja učiteljica zato što je jako draga, simpatična i zato što se nikad ne dere jako na nju. Ja bih htjela da se u školi uvede predmet kako se snalaziti u prirodi zato što da možemo više proučavati i više znati kako se snalazi. Ja bih bio strog zato što ono što djeca zasluže dobi. Učitelj bi trebao biti pravedan i trebao bi, ako neko dijete ne razumiju, više ponavljati to s njima. Ja želim biti učiteljica jednog dana zato što bi inspirirala učiteljica Angelina. Ja bi djecu ocjenjivala blago, ali ne preblago zato što mislim da se učenicima treba nekad oprostiti. Učitelj treba biti dobra osoba i treba pomagati nekoj djeci malo više ako nešto ne razumiju. Evo, čuli smo što su o učiteljima i učiteljskom pozivu rekli učenici 4. razreda osnovne škole Središće, a po njihovim riječima, evo, čuli smo, nije baš jednostavno biti učiteljem. Vi ste učiteljica Vuk, učiteljica savjetnica. Na koji način učitelj postaje učitelj savjetnik i što u stvari to znači učitelj savjetnik? To je dugotrajni proces u kojem prvo idemo, dakle imamo više stupnjeva u kojem učitelj može napredovati, imamo učitelja mentora, zatim je sljedeći stupanj učitelj savjetnik i na kraju imamo učitelja izvrsnog savjetnika, što je uvedeno prije 3 godine novim pravilnikom o nagrađivanju i napredovanju. Kako postati učitelj savjetnik? Pa to je nekako i vezano i uz prvo pitanje. Ako puno radimo, ističemo se u nekoj masi, primjećeni smo i ako imamo, ono što je meni zapravo najvažnije, da generacije za mene ostavljam neki trak i da znam da sam napravila dobro svoj posao, a kako postati, to je vezano i uz Agenciju Ministarstva znanosti i obrazovanja, Agencija za odgoj i obrazovanje, koji vode taj postupak gdje imate određene kriterije koje morate zadovoljiti. Kriterija imamo više rubrika, kriteriji su i dakle vaš sam proces rada ili rad u učionici, ali imamo i kako djelujemo unutar svoje lokalne zajednice, kako
pišemo stručne radove, kako se samo obrazujemo i tako dalje. Dakle, ima više kriterija koje im je potrebno zadovoljiti. Marljivim radom olakšali ste posao učiteljima, jer na internetu svi zainteresirani mogu vrlo jednostavno pronaći vašu virtualnu učionicu, a tu su i brojni korisni sadržaji. Naziv te web stranice je Sandrina učionica. Evo, hoćete li nam malo reći o čemu se u stvari radi kad uđemo na Sandrinu učionicu? Dakle, to je zbirka materijala koje sam koristila u svom radu. Uz to je također podcjelina moj aktivni rad u edukaciji odraslih učitelja i profesora. Onaj prvi dio se odnosi na baza materijala koje sam koristila u svojoj učionici. Pokazao se kao jako uspješan i djeca su jako dobro reagirala. I jako sam zapravo sretna i zadovoljna slikovnim radovima koje djeca ostvaruju i volim se pohvaliti sa njihovom uspješnošću koju oni postižu. Što se tiče ove podcjeline edukacija odraslih je bazirana tako da što više onoga što ja znam želim podijeliti sa drugima da bi bili jednako uspješni kao ja u tom nekom segmentu držanja, poučavanja, metoda rada i ostalo. Jesi li ti, Magdalena, zavirila na internetu u učionicu učiteljice Sandre ili ste vi imali nekakav drugi sadržaj koji ste pregledavali sa učiteljicom? Ja na tu stranicu nisam išla, nego smo mi učenici imali vlastitu razrednu stranicu na koju nam je učiteljica stavljala neke vježbe, objavljivala je naše fotografije, to jest naše radove likovne, i tamo smo imali obavijesti razne, igrice i tako. Jesi li svakodnevno zavirila na stranicu? Naravno, recimo ponekad ako je nešto bilo važno, ako nam je trebalo, učiteljica rekla da pogledamo tamo. Osim što ćemo u Sandrinoj učionici pronaći brojne sadržaje koji mogu pomoći učenicima od 1. do 4. razreda i njihovim roditeljima i učiteljima, pronaći ćemo i projekte, brojne projekte koje ste provodili sa svojim učenicima. Evo, otkrijte nam neke od projekata, da ih ja ne moram nabrajati, ja sam to sve proguglala. Dakle, aktivnih je trenutno mojih aktivnih je projekata 9, a od toga imamo nekoliko projekata koji dugi niz godina traju i nekako su orijentirani ovisno o uzrastu učenika. Također moram reći da svih mojih tih 9 navedenih projekata u posljednjih 5 godina je dobilo i europsku oznaku kvalitete iz Brisela. Dakle, to je najveći mogući dobitak koji možete dobiti za ostvarivanje nekog kvalitetnog projekta kada vas Europska zajednica priznaje kao vrstan projekt. Dakle, dobite europsku oznaku kvalitete. Što se tiče mojih projekata, najdugovječniji je 100. dan u školi koji ide punih 10 godina. Iza toga je sljedeći Memento prijateljstva koji ide 8 godina, kojim je cilj upravo razvijanje građanskih osnova kulturnog ponašanja, ophođenja, poučavanja dječjih prava i ostalo. Zatim imamo Na putu dobrote koje je treću godinu, a zapravo je 10. godinu ako se uzme da je prije toga bio pod drugim nazivom. U prvom razredu sada trenutno imamo aktivan projekt Čitam sebi, čitam tebi, koji je jako važan za dječju pismenost, razvoj ljubavi prema čitanju i da čitanje nije bauk, dakle od prvog dana da razvijemo to čitanje. Zatim imamo U svijetu likovnih umjetnika, prošle godine najviše korisnika, to jest projektni partner je dobilo europsku oznaku kvalitete za projekt U svijetu likovnih umjetnika, gdje zapravo širimo opću kulturu da djeca danas kada dođu u trgovinu prepoznaju ove Van Gogh i Zvijezda na noć. Dakle, učimo ih opću kulturu da prepoznaju neka svjetska djela, a ne da budu zatupljeni, nego nekako proširujemo. Točno. I tako ima različita područja i različite sam projekte otvorila. Digitalnim vještinama imamo projekt koji se zove Web učionica. Imamo također vezano s tem područje projekt Pokusi su nova fora. Pokušavam pokriti, mi smo učitelji razredne nastave rastrgani između 6 različitih predmeta koje jednako volimo,
onda sva ta područja nastojim pokriti projektnim pristupom. Magdalena, koji je tebi od ovih navedenih projekata bio najdražim i koji ti se posebno upisao u um i srce dok ste ga provodili sa učiteljicom Vuk? Meni je najdraži projekt bio Sjenica, učionica na otvorenom, zato što smo tamo istraživali s učiteljicom razne učionice na otvorenom, davali smo svoje ideje. Sjenica. Zbog čega baš naziv Sjenica? Sjenica je učionica na otvorenom koja štiti od sunca, a tijekom ove epidemije korone nekako je bila preporuka da djeca što više vremena provode vani na otvorenom. I naša zamisao kao razred je bilo, poštujući sve građanske metode pritiska na vlast, načina da aktiviramo lokalnu vlast, da izgradimo učionicu na otvorenom u sklopu škole. Našli smo i prostor i zemlju, pobjedili smo i na natječaju, evo to je, sad sam se tek sjetila, to je još jedan natječaj na kojem smo pobjedili, gdje su te projektne aktivnosti bile nagrađene od jedne izdavačke kuće, gdje su oni ponudili da izgrade tu sjenicu na otvorenom, dakle ona čini zaštitu od sunca. Magdalena je ovdje prisutna, ona je zajedno sa svojim roditeljima izradila i maketu te sjenice. Dakle, zajedno s roditeljima su promislili o veličini, gdje bi bile klupe, gdje bi bila ploča i da imamo učionicu na otvorenom. Želiš li Magdalena o tome nešto? Ne, ne želim. Magdalena se trenutno malo stidi. Da. Tako da, evo, tako je došlo do naziva Sjenice i stvarno smo godinu dana proučavajući, to je u sklopu projekta Memento prijateljstva, proučavali sve građanske metode koje možemo utjecati kao mali na vlast i pokazati problem koji nas muči u našoj zajednici, da ostvarimo to što treba. To je trenutno na nekoj sada malo više razini lokalne vlasti koja će odlučiti hoće li prihvatiti naš projekt ili ne. Mi smo projektnu dokumentaciju dali našem gradonačelniku grada u kojem Magdalena ide u školu i ja radim, pa ćemo vidjeti hoće li se to ostvariti. A to je grad? Sveta Nedelja, Sveta grad Nedelja. Budućnosti. Evo, kod ovogodišnjeg projekta Na putu dobrote, spomenuli ste da je to treći puta po redu, treća godina. Koji je u stvari cilj tog projekta? Pa to su neka mala zrnca dobrote kojima želimo prvo poći od samih sebe, tako da ćemo dijeliti ono čega mi imamo možda i previše ili čak nismo ni svjesni da toga imamo, a da netko drugi nema. Zatim uočavanje u zajednici onih koji nemaju, a koji će primiti naša zrnca dobrote, a da mi to ne ističemo i da od toga ne radimo. Najčešće korisnici naših zrnaca dobrote se ne osjećaju ugodno ako istaknemo da im treba pomoć, pa mi to činimo zapravo nekako potiho. Onako biblijski, neka ti ne zna ljevica što ti čini desnica. Tako, nekako, otprilike, trudimo se baš biti uklopljeni u zajednicu, a opet da aktivno djelujemo. I najčešće biramo onima koji nemaju pravo glasa. Dakle, ako je riječ o malim bebama, oni ne znaju i ne mogu vam ispričati da možda nema adaptiranog mlijeka, možda nema ulja za kožu, možda nema pelena. I onda tijekom prvog i drugog razreda mi skupljamo baš pribor za male bebe i to prije toga nazovemo dom i pitamo što im treba. Dakle, mi ne sakupljamo stare plišane igračke, stare nešto da se neko riješi smeća iz svoje okoline. Ne, mi sakupljamo isključivo nešto ciljano i to je nešto što mene oduševilo u drugom razredu, dok je Magdalena bila drugi razred. Roditelji su se toliko aktivno uključili, smo cijele pakete dobivali gdje je pisalo djevojčica, 136 veličina, sve i sve apsolutno sve novo. Dakle, roditelji su otišli u trgovini, kupili sve ono što sam ja na popisu napisala zajedno s djecom. A kasnije smo sakupljali recimo za specijalnu školu u Križevcima, gdje su oni iskazali što im treba. Dakle, osnovni školski pribor im je trebao, osnovne bilježnice i neke stvari. I na popisu nam se našlo, to je onako baš bilo čudno, našle su se tenisice broj 31, 32 i Magdalenina majka je pokrenula cijelu akciju među roditeljima i kupili smo za cijeli razred obuću traženi brojevi koji su bili traženi. Na koji način si se ti, Magdalena, još uključila u ovaj projekt i koliko te to u stvari veselilo? Pa u tom projektu učiteljica nam je bila dala male papiriće na kojima je bilo
neka zrnica dobrote i onda kad smo mi to napravili, dali smo roditeljima da se potpišu s druge strane i onda smo u školu donijeli u malu posudicu i na svoj plakat zalijepili da smo mi napravili nešto. I na taj način ste bilježili svoja zrnica dobrote. Evo, mi ćemo sada kratko glazbeno predahnuti, a onda ćemo se vratiti razgovoru. Novi valovi dobrote. U emisiji Novi valovi dobrote naše su gošće učiteljica savjetnica Sandra Vuk, jedna od 500 najboljih učiteljica u Hrvatskoj, i učenica Magdalena Gabriša, a razgovaramo o plemenitom zvanju, učiteljskom pozivu. Provodi li se projekt Na putu dobrote tijekom čitave školske godine, učiteljice Vuk? Da, od prošle godine provodi se tijekom cijele školske godine i zapravo je bilo jako važno mi nakon potresa u Petrinji da projekt živi cijelu godinu, jer sam smatrala da nakon 29.12. nije potrebno pomoći samo tog trenutka, nego da će cijele školske godine trebati pomoći. Unutar projekta se razvila, tu zahvaljujem kolegici Nadi, jedan cijeli popis škola Hrvatske koje su voljne pomoći školama petrinjskog područja i one su se međusobno povezale i došlo je do darivanja tijekom cijele godine. Smo, dakle, različite škole darivale škole na petrinjskom području, čak se to i u 9. mjesecu sada nastavilo, tako da projekt ta živi, nije čak ni minute mirovao, stalno živi i trudimo se širiti dobrotu što više. A što ste sve do sada radili sa svojim učenicima? Je li i gradivo obrađivano u skladu sa projektom Na putu dobrote? Sve nam je nekako vezano, počevši prvo, dakle, nam je bilo najvažnije da mi međusobno kao razredna zajednica razvijemo taj osjećaj da primjećujemo jedne druge. Mi unutar našeg razreda imali smo i djecu s posebnim potrebama, to jest učenicu s teškoćama, koje niko nije čak, niti savjetnica kada je bila kod mene u vezi napredovanja, nije ni primijetila da je tako dijete prisutno u razredu, dakle toliko je dobro integrirano. Nakon što smo taj dio unutar nas, onda smo krenuli prema malo dalje zajednici, pa još šire prema Hrvatskoj, iza Hrvatske smo se proširili, nazovimo, na zemlje, dakle u regiji. Proširili smo se čak nešto malo prema Austriji i Njemačkoj. Tako da taj projekt se širi onako u valovima, a što se tiče nas sami i nastave, sve je bilo obuhvaćeno tako da jedni drugima moramo uvijek biti prijatelji. Dan danas je Magdalena prisutna, ona meni šalje poruke koje glase: učiteljice, radimo onako kako ste nas naučili, pomažemo jedni drugima, trudimo se ako je neko bolestan ili je novi učenik u razredu, dati sve od sebe da bude dio zajednice, trudimo se držati onog vašeg puta kako ste nas naučili. A meni profesori viših razreda dolaze, kaže, tvoj razred jedini ustaje, tvoj razred s poštovanjem razgovara s nama, tvoj razred je po nečem poseban u odnosu na druge, vlada jedno veliko zajedništvo. Njihov razrednik je upravo jučer mi poslao bezbroj fotografija da mi kaže da hvala puno na predivno odgojenom razredu koji je sve odradio s njima na toj terenskoj nastavi, da je bio oduševljen da ima takav razred. Magdalena, jeste li radosni bili što ste mogli evo projekt dobrote provoditi sa svojom učiteljicom u razredu? Naravno da jesmo i iskreno ja mislim da je važno širiti dobrotu s drugima. Uh-huh. Kako ste vi vrednovali dobrotu svojih učenika, učiteljice Vuk? Pa nekako smo, dobrota nema cijenu, dobrotu ne možete vrednovati kao takvu, ali osjećate se dobro, osjećate se zadovoljno kada postignete neki cilj koji ste htjeli sa djecom. Nekad je i dovoljno onaj osjećaj sreće i zajedništva. Dakle, moja najveća vrijednost koju sam ja dobila, da oni danas kad me vide trče mi u zagrlja i da oni znaju da to što sam i naučila je zapravo životno dobro, da u životu postanu dobri ljudi. I zadnja poruka koju sam poslala roditeljima unutar grupe koje smo imali unutar razreda
je bila da sam ponosna na njih, da sam utkala sve svoje znanje, ali i one osjećaj prema životu u njih i da ono što ja sigurno mogu reći da će postati dobri ljudi. Baš su roditelji iza toga komentara napisali da sam ih rasplakala, jer nisam pisala da su mi važne ocjene, nisam pisala da će mi biti u životu njihovom bitno tko je kakav je, nego da postanu dobri ljudi. Evo, vi ste već spomenuli da su se i Magdalenini roditelji, mama posebno aktivirala. Što su, jesu li roditelji primijetili da se, da je nekako njihovo ponašanje njihovih mališana malo drugačije, da je ono na putu dobrote? Roditelji od prvog razreda aktivno su se uključili u moj cjelokupni rad i ja zapravo ovim putem želim zahvaliti roditeljima četvrtog B razreda, sadašnjeg petog B, jer ove tri nagrade ne bi bilo bez razreda i aktivnog sudjelovanja roditelja u svim mojim dakle, projektima, aktivnostima. To su roditelji koji svaku moju ideju su podržali, svaku moju ideju ne samo da su podržali, nego su se borili za nju. Dakle, kada smo za Sjenicu trebali imati razgovor kod gradonačelnika, roditelji su aktivirali se da ostvare nam taj razgovor sa gradonačelnikom. Roditelji su aktivni u svemu i stvarno im od srca hvala, na prvo na predivnim učenicima i djeci koje sam poučavala, a drugo što su uvijek bili otvorenog srca, uvijek su pristajali i baš su aktivno sudjelovali. Mame su mi znale slati poruku, jedan od zadataka na putu dobrote je bio da ostave na neobičnom mjestu roditeljima poruku da ih vole, jer smatram da oni kad uđu u treći, četvrti razred premalo govore roditeljima da ih vole i cijene i da znaju i primjećuju koliko se roditelji trude oko njih, i da ostave na neobičnom mjestu tu poruku i da nam i tada, kao što je Magdalena ispričala, stave u tu našu staklenku dobrote da su ispunili taj zadatak onog trena kad roditelj to pronađe. I onda mi je mama rano ujutro u 7 poslala poruku da cijeli dan na poslu je gledala tu poruku i nije mogla vjerovati, našla je u cipeli svoje, da je njezin dječak ostavio tu poruku gdje se zahvalio mami za taj trud što ga ujutro dočeka doručak, što je spreman za školu, što ga zove kad on dođe iz škole, podsjeti ga na zadaće. I onda je mama rekla, taj mali zrnac dobrote mi je značio više nego bilo kakav dar na svijetu, bilo kakva čokolada ili nešto, taj mali zrno ja držim ovdje na dlanu, učiteljice, ne mogu vjerovati što ste mi učinili. U pozitivnom, naravno, smislu. Magdalena, gdje si ti stavila svoju poruku za svoju mamu? Za svoju mamu sam stavila ispod njezinog laptopa, a svojem tati sam stavila u auto. Jesu li pronašli? Da, jesu. Kako su reagirali na poruke? Bili su jako sretni, barem mama, za tatu ne znam je li on išao rano na posao. Je li javnost u Hrvatskoj upoznata sa evo projektom Na putu dobrote koji ste provodili sa svojim učenicima, koji ste evo proširili ne samo po Hrvatskoj nego i po cijeloj Europi, ili su uvijek nekako interesantnije neke druge stvari ili možda neki projekti koji se provode u inozemstvu? Pa meni je žal što u projektu ne zna više ljudi, s obzirom da je prošle godine bilo 136 škola uključeno, s obzirom da je veliki broj škola baš upravo u tom petrinskom području pružao veliku pomoć, a nikad nismo došli u nekakvu javnost da neko pita kako mali učitelji pomažu nekim drugim učiteljima. Tako da mi je žal što nije to kao pozitivan primjer našeg školstva istaknuto i kao pozitivan primjer da se mogu promjene događati. Ali ja ću vam evo jednu stvar iznijeti koja je meni nevjerovatna. Dakle, meni je Europska unija predložila kao volontera godine prošle godine 2020. i izgubila sam tu nagradu, volontersku nagradu za najboljeg volontera u Europi, zato što naše ministarstvo nije poslalo papire da ja radim u sklopu sustava i da sam stvarno volontirala, da nisam zarađivala na tome što radim. I to je sad nebitno što sam izgubila, ali mene niko nije u Hrvatskoj predložio za to, nego dakle, kolegica koja je radila u Latviji, mislim još uvijek radi u Latviji, ali zna za mene i zna sve što radim, ona me predložila za tu nagradu i dakle meni je Europa predložila za nagradu, Hrvatska ne. Dakle, u Hrvatskoj netko ko radi svoj posao kvalitetno i dobro ima pozitivne priče i pozitivnu stav prema struci, nije baš ni dobro došao u medijima. Recite, na koji način ste volontirali? Svojim znanjem ste pružali podršku drugim učiteljima da bi njima bilo lakše? Dakle, tijekom korone sam održala više
od 200 webinara za učitelje, nastavnike i profesore. Dakle, u svoje slobodno vrijeme, u trenutku lockdowna, ljudi nisu znali kako organizirati nastavu na daljinu. Ja sam imala neke spoznaje upravo radi učenika koji je nekad išao kod nas u razred, koji se odselio u Švedsku, pa sam ja prije lockdowna imala saznanja kako organizirati učenje na daljinu. I ja sam sve to svoje znanje, te svoje digitalne vještine odlučila dati ljudima, prikazati, pokazati primjerom, polako, korak po korak, kao kolega kolege, kao, dakle, nisam se nametala, nego sam jednostavno bila kao i svi drugi zbunjena situacijama, ali odlučila da moje znanje može koristiti drugima, i to se pokazalo kao jako uspješno. Kakav je to osjećaj biti jednom od 500 najboljih učiteljica u Hrvatskoj, i to po treći put? Pa meni je tužan zato što niko u mojoj okolini gdje radim nije to ni primijetio niti čestitao. Smatraju da sam to zaslužila nekim svojim privatnim vremenom, što nije istina. Ja sam i javno izrekla, i evo tu sam danas izrekla, da moj uspjeh je isključivo vezan uz moj razred, roditelje i radom u učionici. Lijep je u trenutku da evo imaju učitelji svoj dan i da se dobro osjećaju, da se danas ministar prikazao i čestitao na nagradi. Malo mi je tužno, velim, što tamo gdje bi trebala, gdje sam zaslužila tu nagradu, dakle, to je moja škola i moja učionica, to nije valorizirano niti primijećeno. Ali... Kad se usvrnete unatrag, unatoč svega toga, biste li opet odabrali učiteljski poziv? Uvijek. Evo i moja starija kćer je krenula mojim stopama, i kad ju se pita zašto, uzor je zapravo način poučavanja koji ja poučavam, i zbog toga je krenula tim poslom. Ja nisam imala možda izvrsne učiteljice, ali ta neka ljubav koju ja osjetim u razredu i te njihove oči kad me gledaju i kad znaju, ja, evo, mi se razumijemo, nas dvije udaljene smo 1,5 metar, ona točno zna kad nešto želim reći, kad želim da ona nešto kaže i ostalo, dakle, to je nešto što nema mjerljivo u novcu, ali naravno novac mora biti tu da podrži najbolje, i novac mora biti prisutan da bi nas potaknuo da idemo dalje, da se školom, jer danas sve vrste usavršavanja stoje, dakle, vi morate si plaćati, odvojiti svoje vrijeme. I teško je biti u ovom svijetu volonter kada i sami nekako krpate kraj s krajem. Znate, to je baš teško, pa i to neka vrsta dobrote koju širimo. Ja svoje znanje pružam vama, a vi ste nekako zahvalni, onda mi pošaljete buket i ja sam cijeli tjedan oduševljena što je kolegica iz Makedonije stala u Svetoj Nedelji da meni da buket cvijeća i zahvali za sve što sam učinila za nju. Evo, Magdalena, evo, pri kraju smo emisije. Reci nam, što si ti posebno upisala u svoj um i srce dok ti učiteljica Sandra bila učiteljicom? Pa ja sam u svoj um i svoje srce upisala baš to što mi je ona učiteljica i što me ona naučila svemu što znam. Evo, na kraju, gošće ste u emisiji Novi valovi dobrote. Što je za vas dobrota? Evo, prvo, Magdalena, za tebe. Za mene je dobrota kada nekome drugome učiniš nešto dobro i on bude na tome zahvalan, i onda si i ti sretan što si ti nekome pomogao s nečime. A za vas, učiteljice? Pa mi, da oni svi budu dobri ljudi, to mi je najvažnija stvar. Meni je stvarno sve oko mene mogu učiniti dobrim i pozlatiti dogod ja, ne znam, meni je cijeli taj moj prosvjetni posao dio moje dobrote koje dijelim sa svima njima i želim od njih stvoriti nove mlade ljude. Naše su gošće bile učiteljica savjetnica Sandra Vuk, jedna od 500 najboljih učiteljica u Hrvatskoj, i učenica Magdalena Gabriša. Ja vam od srca zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Hvala. Hvala. Završit ćemo današnju emisiju Aristotelovom mišlju. Oni koji znaju, rade. Oni koji razumiju, podučavaju. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili novinar Domagoj Pejić, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica. Ja sam Snježana Kirinić-Grubić, a do sljedećeg susreta, mir vam i dobro! Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Thank you.
Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.